u vezi sa zemljištem za Maksimir i objektima Katoličke crkve u Zagrebu. Drago nam je što su pregovori i razgovori uz povjerenje i dijalog sa Zagrebačkom nadbiskupijom uspješno dovršeni na dobrobit čitave zajednice, te smo u prigodi danas potpisati ovaj važan sporazum koji su mnogi od i nas, a i ljudi iz Zagreba i cijele Hrvatske dugo iščekivali, a koji sada konačno postaje realnost. Sporazume potpisuju predsjednik vlade Andrej Plenković i monsignor Dražen Kutleša, nadbiskup zagrebački, te drugi sporazum predsjednik vlade Andrej Plenković i Tomislav Tomašević, gradonačelnik grada Zagreba. Pozivam vas zajedno da pristupite potpisivanju sporazuma. Zahvaljujem.